Evo. Čast nam je po treći puta ugostiti Arheološki muzej Zadar u prostorima Muzeja učiteljske kulture. Ovoga puta pod specifičnim okolnostima, ali ništa nismo radosniji nego i ranije kada smo ugostili izložbu kolegice Natalije Čondić, Dalmatinski neandertalci, zatim kolegicu Korneliju Đuno sa magijom i njezinom izložbom Abrakadabra, a ovoga puta nam se predstavlja u Muzeju učiteljske kulture u gradu Vukovaru kolegica Dušanka Romanović sa izložbom Čovjek i more, ribolov u antici. More, dašak mora iz Zadra stiže na Vučedol, na Dunav i evo kao što su i Vučedolci bili povezani sa Dunavom, tako su isto i stanovnici drevnog Jadera bili povezani sa morem i ribolovom. Kolegica će nas provesti kroz ovu izložbu. Nadamo se da ćemo i mi nastaviti gostovanja u Zadru vrlo skoro sa jednom našom novom izložbom. Već smo se prezentirali 2 puta sa izložbom Astralni simbolizam u učiteljskoj kulturi i izložbom Bez zanata nema alata. Važno nam je da se povezujemo, da prikazujemo vrijednost učiteljske kulture na Jadranskoj obali, ali isto tako evo i da vrijednosti koje nam se čuvaju u Arheološkom muzeju u Zadru, koje se baštine kroz prapovijest, antiku i srednji vijek i nacionalnu povijest, također možemo ugostiti u našim prostorima. Evo, zahvaljujem se još jednom kolegama na ovome gostovanju i prepuštam kolegici Duški da nas provede kroz izložbu. Mislim da će svima biti jako zanimljivo. Evo, hvala svima na što ste me lijepo ugostili. Sjećam se kad sam prvi put došla posjetiti Muzej učiteljske kulture i krenula sam kroz postav i došla sam do dijela gdje je riječ o lovu ribolovu. Ja sam rekla, to je to. Ja ovdje moram doći s ovom izložbom. Zapravo želim da ljudi koji žive na rijeci da vide da se taj ribolov, da se iste alati koriste i na moru i na ribama. Rijeka je specifična, vjerojatno ovdje sigurno koriste još neke alate koje mi ne koristimo, ali kroz izložbu će moći upoznati alate koje su koristili u antici za lov riba. Ja vas mogu malo provesti čisto kroz prilike da posjetitelji kada dođu da znaju što ih očekuje. Kao recimo u ovoj vitrini imamo izložen dio ribarskog alata i pribora, najprepoznatljivije su naravno osti. Ljudi najčešće kada dođu i vide udice pitaju što su to udice iz antike, stare 2000 godina. Da, znači oblikom su udice iste, tako da oni su nam zapravo i najveći problem za neku dataciju. Ako nemamo kontekst, arheološki kontekst, teško će itko reći da je to udice iz antike, osim normalno, evo što se izađemo bronze, pa bar jedan aspekt što možemo znati. Također imamo dio udica iz razdoblja prapovijesti i dio lampa gdje imamo recimo jedan prikaz ribara kako lovi ribu. Osim udica i ostiju, osnovni alat koji ribar treba imati, to je mreža. Tako imamo izložene keramičke i olovne utege koje se koristili za ribarsku mrežu i imamo igle s kojima su ribari pleli i krpali svoje mreže. A kako su pekli ribe? Imali su ovakve recimo jedne male keramičke gradele. Nisu baš čest nalaz kod nas, tako da većina, to je veći dio nalaza koji je prikazan na izložbi potječe iz antičke luke u zatonu Vodina, pa se datira od 1. do 3. stoljeća. Jedan manji dio nalaza je iz okolice Zadra. A što su fino papali u antici možemo vidjeti u sljedećoj vitrini. Pa ovdje imamo kratak izbor školjaka i puževa iz slojeva antičke luke. Prepoznat će ih, to jest nadam se kad dođu da će prepoznati te morske delicije. Pa imamo kamenice, dagnje, punjke,
rumenku, priljepke, Petrovo uho, a ovdje bi izdvojila recimo kvrgavi i bodljikavi volek. Zašto? Zato što u antici, osim što je bio i delicija, bio značajan jer se iz tih puževa dobivala purpurna boja. I imamo jedan manji izbor također iz slojeva ribljih kostiju, tako da ribe su po samim kostima možemo vidjeti bile od manjih do većih primjeraka. U centralnoj vitrini imamo izložene, sad sam nazvala, zapravo htjela sam prikazati koliko su bili kreativni u umjetnosti, da su sve to prenijeli i na umjetnost. Pa možemo vidjeti, uglavnom su tu izložene lampe s prikazima bodljikavog volka, školjaka, dupina, riba. Imamo male geme koje su bile kao umetak na prstenu. A s ove strane imamo jantarne figurice, prikaz kozice i prikaz ribice. Jako su vrijedan nalaz, naime Plinije Stariji govorio, to je piše, da je jedna jantarna figurica vrijedila više od jednog čovjeka. Odnosno želio reći da je u to doba ova jedna jantarna figurica više vrijedila od jednog roba. U sljedećim vitrinama imamo dio prikaza vezan za mreže. Ovdje sam željela pokazati, ovo moj prijatelj Predrag koji mi je napravio ove replike ribarskih mreža i jedan prikaz mozaika gdje vidimo kako je prije 2000 godina ribar pleo mrežu i moderni ribar kako plete svoju mrežu. I primjer jedne moderne igle. Morski resursi, sol, i danas nam je jako bitna, jedna unca soli je vrijedila kao bijelo zlato u ono doba. A kako su pravili ribarske štapove, koristili su umjesto flaksa konjsku dlaku. Pa ovdje imamo recimo izloženu konjsku dlaku koja se uvrtala i onda se koristila za ribarski štap. A ovdje imamo prikaz replike dvije vrste ribarskih mreža. Ovdje je izložena mreža za bacanje, takozvani ručak. Evo, zahvaljujem i ovom prilikom našem Narodnom muzeju Zadru koji uvijek izađu u susret, pa možete vidjeti i dva preparirana primjerka ribe, i verak i škrtina. Ovdje je izložena druga vrsta mreže, to je mreža potegača, znači mreža koja bi se polagala u more i dva ribara bi je izvlačili na obalu. Gore su znači bila pluta, a dolje su bili keramički utezi. Ovdje možete zapravo vidjeti na dva crteža kako su se te mreže koristile. Znači ručjak i mreža potegača. A poviše nje imamo dvije replike ribarskog štapa kakvi se koristili u antici. I za djecu nadam se da će biti zanimljiv ovaj dio u pjeskarniku. Mi kada istražujemo slojeve, reći ću stručno, flotiramo, odnosno ispiramo ih da pronađemo što sitnije uzorke bilo čega, od keramike, kostiju, što god. I ovdje imate izložen jedan flotirani uzorak. Kada pogledate kroz ovo povećalo, zapravo vidite sitne uzorke ribljih kostiju koje smo pronašli. I na kraju imamo jedan Serilijan nije bila ribarski brod u onom pravom smislu riječi, ali u antičkoj luci u Zatonu imamo 3 šivana broda. Vjerojatno su mornari koji su koristili i živjeli, radili u antičkoj luci, na ovakvim brodicama imali neki ribarski alat i pribor s kojim se u razonodu lovili ribu ili za razonodu ili za uloviti sebi ručak. I imate također jedno kratko predavanje, tako koliko dođe zainteresiran je može uzeti Defilijana da malo pročita ili da ostane i sačeka 15-20 minuta da malo pogleda predavanje kako se to lovilo u antici. Dakle, dobrodošli i nadam se da će vas